Trenutačna epidemija koronavirusa i preporučena izolacija posebno je teško razdoblje onima koji unutar svoja četiri zida trpe neki oblik nasilja. Nakon što smo izvještavali o nedoumicama vezanim za sigurnu kuću u našoj županiji, župan Nikola Dobroslavić poručuje. Čujem ponovno uvijek iznova rasprave oko toga postoji li prostor za namjenu sigurne kuće u ovom času, postoji, dakle da to bude jasno. Nadam se da neće trebati voditi, ne znam, bilo koga za ruku pokazati gdje je to, jer to ne smijem. Prostor sigurne kuće u ovom trenutku, kaže nam župan, postoji samo kao trenutačno rješenje, dok se na trajno rješavanje ovog problema još uvijek čeka. Pa mi se prijavljujemo sad na jedan natječaj koji je upravo namijenjen rješavanju, trajnom rješavanju sigurnih kuća za one županije koje ih nemaju, i očekujemo da ćemo na tom natječaju proći i da ćemo to osigurati. Treba urediti jednu zgradu na području županije koja će poslužiti za tu namjenu i koja će imati sve uvjete kao što i danas ima ova privremeno rješenje za tu namjenu. Župan Dobroslavić potvrđuje kako je privremena sigurna kuća u našoj županiji osigurana u suradnji sa Dubrovačkom biskupijom i kako kriterije za smještaj u sigurnu kuću utvrđuje Centar za socijalnu skrb. Dakle, sve do momenta dok se ne riješi trajno mjesto sigurne kuće, ali dakle ona postoji mogućnost za sve žrtve eventualne obiteljskog nasilja da mogu biti smještene u toj kući ako tako odluči Centar za socijalnu skrb. Prema posljednjim službenim podacima policijske uprave u Dubrovačko-neretvanskoj županiji zabilježen je porast nasilja u obitelji za čak 60%. Žrtve nasilja u obitelji tvrde da nije dovoljno jednom godišnje održati prosvjed protiv nasilja u obitelji, već o tome treba stalno pričati. Mirjana Kristović, koja je i sama preživjela nasilje u obitelji, tvrdi da cijeli sustav brige o žrtvama ne funkcionira. Što mi još uvijek nije jasno, zašto se žrtve, te koje se izbacuju, ono doslovno izbacite iz kuće, pobjegneš jel, s djecom, ostaje i dalje nasilnik kao ono svoj na svome, jel njemu je ništa, znači nije on neko ko se mora boriti, da se to promijeni, da se nasilnika isključuje, tako puno manje bi nasilja bilo. Lockdown i neizvjesnosti vezane uz trenutačnu epidemiološku sliku samo su pokazatelj važnosti postojanja sigurnih kuća u kojima bi se žrtvama trebalo osigurati pomoć i sigurnost u kriznoj situaciji nasilja u obitelji i zaštitu od takvog ponašanja.